Vjerujemo da vaši čitatelji i pratitelji znaju da CEM već dugi niz godina i društveno djeluje na području Bosne i Hercegovine. Pa evo, ovoga puta smo odlučili spojiti ugodno s korisnim. Aktivnost koju smo imali u 11. mjesecu ove godine i nosila je naziv Movember, u biti imala je cilj zaštitu i prevenciju muškog zdravlja i donaciju koju smo preusmjerili za bolnicu u Travniku. To je jedna poveznica koja na kraju evo zapravo ima dobro i pozitivno rješenje i koje će, vjerujemo, evo potrajati i ostati kao trajni pečat naše, pa možemo reći, kvalitetne suradnje. Ovom prigodom evo prenosimo vam dobre informacije i vijesti za upravu bolnice, ali za sve pacijente koji će, nadamo se, evo imati i dobre povratne informacije kad je u pitanju ulaganje ovog novca koje je iznimno potrebno, naročito sada u vrijeme kada evo svuda oko nas vlada ovaj nesretni virus. Vjerujemo i nadamo se da ćemo ovakvih i sličnih aktivnosti imati u narednom periodu bez obzira na situaciju. Što reći nego evo i ovoga puta i svim vašim čitateljima i gledateljima i našim dragim kupcima i još jednom skrenuti pozornost da vodi računa o svom zdravlju, o svojim najbližim, jer samo tako možemo izaći i zdravi i sretni u ovoj situaciji. Pa evo, danas smo u prilici da u ovo teško vrijeme, kada vodimo bitku sa neprijateljem koji je vrlo nepredvidiv i vrlo težak, vidimo i ljudsku solidarnost na djelu. Znači, ono što moram kazati od srca, jedno veliko hvala firmi CM i obitelji Kafadar koja vode brigu i na ovaj način i o nama u zdravstvu, koji ovoga trenutka imamo priliku da zbog stanja u kako se nalazimo idemo u jednu veliku neizvjesnost i tu našu neizvjesnost materijalnu, znači ovakve geste kao što je to prema nama sada uradila porodica Kafadar i kroz firmu CM je nešto što kaže da nismo sami i znajući njihove teškoće u ovom vremenu, onda to govori o jednoj ljudskoj solidarnosti, jer samo solidarni možemo riješiti ovaj problem u kome se nalazimo.